Slavo Kukić, mandatar za predsjedatelja Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, obavio i posljednji krug razgovora s političkim strankama kako bi dobio parlamentarnu većinu za formiranje državne vlade. Sutrašnja sjednica Povjerenstva za izbor i imenovanje mandatara za Vijeće ministara BiH preduvjet je za sazivanje zastupničkog doma koji će donijeti konačnu odluku. Zadovoljan je Kukić konsultacijama sa SDS-om. Optimističan je i pred sutrašnju sjednicu komisije, ali i sjednicu predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine, koja će najvjerovatnije biti održana u ponedjeljak. Tada će pasti i konačna odluka. Učinilo mi se da sam naišao na razumijevanje za poteze koje planiram, za temeljni pristup koji planiram, da kako političke partije pored toga imaju i svoju političku filozofiju, strategiju i taktiku, dogovore. Međutim, stav SDS-a ne ide na ruku Kukiću. Srpska demokratska stranka neće dati podršku za izbor predsjedavajućeg savjeta ministara iz prostog razloga, zato što nije po nama ispoštovan veoma bitan stav koji se zove da svi oni koji u ime svih nas treba da rade najodgovornije funkcije na nivou Bosne i Hercegovine moraju biti predloženi sa konsenzusom. U pozitivan ishod sutrašnje sjednice sigurne su stranke platforme, a i u parlamentu će tvrde biti dovoljno ruku koje će glasati za. U prvom krugu sigurno će gospodin Kukić zadobiti natpolovičnu većinu 21 glasa, 2 glasa. U drugom krugu, vidjeli ste i kad sam ja bio kandidat i gospodin Ljubić, ali ja u drugom krugu, znači, sam imao sve glasove protiv iz RS-a, u drugom krugu se računaju glasovi protiv, dovoljno je da iz RS-a bude 4 ili 5 glasova suzdržanih, što ja očekujem da će biti. Komisija mislim da će sutra dati podršku gospodinu Slavi Kukiću da ide u daljnju proceduru i da ćemo na zastupničkom domu konačno znati da li imamo mandatara ili će ovaj blok stranaka iz Republike Srpske i dva HDZ-a oboriti ovog mandatara i onda idemo u novu proceduru. Vidjeli smo u proteklom periodu i kod konstituisanja predstavničkog doma i konstituisanja Doma naroda da su postojale, ajmo reći, negativne najave samog ishoda, pa se to nije desilo. To se vrlo lako može desiti u ovom slučaju, dakle, da ishod same sjednice bude pozitivan i po gospodina Slavu Kukića i one koji ga podržavaju. Iz SNSD-a su i dalje kategorični da Slavi Kukiću neće dati svoje povjerenje. Cijelu priču oko izbora predsjedavajućeg nazivaju farsom, a za njih je Kukić čovjek bez ideje, vizije i programa. Gospodin Kukić, čovjek u momentu pretpostavljan zloupotrebljen od strane nekih centara moći iz federacije, bez vizije, bez ideje, bez programa, bez skupštinske većine, i mislim da je gospodin Kukić prava paradigma ove države. Mislim da je to neozbiljno, da nam ovo nije trebalo. Da bi prošao u prvom krugu glasanja u parlamentu, Kukić mora dobiti 22 glasa za, od kojih 1/3 mora biti iz Republike Srpske. Ukoliko u drugom i finalnom krugu od 22 glasa 2/3 iz RS-a budu protiv, Slavo Kukić će izgubiti, a onda cijeli proces kreće iz početka.